I bilo je vrlo prikladno da jedan taj jako bitan sastanak kojim koordiniramo cijeli niz aktivnosti koje se događaju na području regije obavimo u ovom tjednu za vrijeme održavanja Špancirfesta, jedne vrhunske manifestacije koja nije samo na ponos gradu Varaždinu, Varaždinskoj županiji, nego cijelo našoj kontinentalnoj Hrvatskoj i definitivno jedna od ključnih manifestacija takvog tipa za razvoj kontinentalnog turizma. Mi smo danas ovdje okupili sve ključne dionike, načelnike, gradonačelnike, direktore turističkih zajednica, predstavnike značajnih turističkih predstavnika realnog sektora, sa ciljem da predstavimo reformu turističku koju trenutno provodimo, koja je definirana našim novim strateškim okvirom, isto tako novim zakonom o turizmu i pravilnicima koji su sada još koji dan na javnom savjetovanju, koji ćemo jako brzo usvajati, a sve skupa sa ciljem jednom promjena, u potpunosti promjena modela upravljanja hrvatskim turizmom, modela kojim ulazimo u jednu novu eru, dakle, era u kojoj smo bili, era kontinuiranog rasta koja je iza nas i era koja je sada usmjerena na upravljanje. A to znači sa novim i alatima koje stavljamo na raspolaganje i sa novim propisima dajemo vrlo jasne, konkretnije, značajnije uloge gradovima i općinama da upravljaju svojim destinacijama i županijama ulogu jednog regionalnog koordinatora koji upravo kroz ove regionalne koordinacije, kao što je bio sastanak ovaj današnji ovdje danas, ima priliku iskoordinirati sve te aktivnosti, a posebno recimo u ovom dijelu koji se odnosi na strateške projekte, dakle gdje se na razini regije definiraju koji su to strateški turistički projekti, a koje ćemo mi sutra sufinancirati iz različitih izvora, bilo da govorimo o državnom proračunu ili fondova itd. Dakle, zahvaljujući novim pravilnicima i novim alatima, gradovi i općine će moći vrlo jasno definirati, sebe profilirati kakva destinacija žele biti. Dakle, do sada to baš i nije bilo tako moguće, a sada sa novim alatima će biti moguće da bilo koji grad i bilo koja općina može sebe profilirati u određenom smislu, da li želi biti recimo destinacija visoke ili visoke dodane vrijednosti, recimo primjerice, da li žele biti destinacija 4 ili 5 zvjezdica ili nešto drugo, da li žele biti destinacija u kojoj dominira određeni tip smještajne ponude ili žele biti isto tako destinacija u kojem žele recimo eliminirati neki dio ugostiteljskog sadržaja zato što zahvaljujući nekakvoj orijentaciji recimo primjerice na visoku gastronomiju ili nešto slično žele točno određenu strukturu ugostiteljskih objekata pa će recimo limitirati ili ograničiti broj nekakvih restorana, brze prehrane itd. a maksimalno poticati razvoj recimo vrhunskih restorana itd. Ovo govorim samo kao primjer, kao dojam, dakle sa novim alatima na razini destinacije će se moći u potpunosti usmjeriti i ovaj dio smještajni, ali i ovaj kompletno ugostiteljski dio, dakle govorimo o usluživanju hrane i pića od kafe bara do noćnih klubova, od fast fooda do restorana itd. I na tragu svih tih promjena, uvažavajući činjenicu da turizam se ne može samo definirati i upravljati iz domene ovih turističkih zakona, na razini cijele vlade provodimo aktivnosti i naš novi strateški okvir i zakon o turizmu i donosimo odluke koje su u različitim resorima, a koje najdirektnije utječu na turizam. Tu vam je i najbolji primjer, dakle ovaj zakon koji smo pustili, koji smo usvojili na vladi i šaljemo u Hrvatski sabor, dakle zakon o upravljanju i održavanju zgrada, koji ima ovu jednu snažnu komponentu turističke politike, dio koji se odnosi na dakle, obvezu suglasnosti sustanara za eventualnu kategorizaciju stanova u turističke svrhe i to nije prvi, to nije jedini zakon, to je samo sada prvi zakon u domeni turističke politike koji će doprinijeti održivosti razvoja turizma prema načelima održivosti. Sada nakon toga nam slijedi dakle ovaj zakoni iz domene fiskalne politike i naravno prostornog planiranja u što pripada ovaj i naravno dijela koji se odnosi iz turističke politike. Dakle, u kontinuitetu provodimo jednu značajnu promjenu modela i reformu. Mi ćemo sa nacionalne razine napraviti snažne iskorake i pomoć destinacijama. To se može očitovati iz ovih nekakvih
odluka koje smo već donijeli, odnosno zakona koje sam sada već najavio i promjenama, a onda dalje je i na destinacijama da oni preuzmu svoju ulogu i da dodatno i precizno definiraju, ne samo na razini grada recimo, nego na razini, dakle, dijela grada, na razini ulice, središta, oko određenih centara turističkih itd. itd.